Dobrodošli u naše molitveno pokorničko i hodočasničko zajedništvo u Jasenovcu. S posebnim poštovanjem pozdravljam njegovu preosvećenost episkopa pakraško-slavonskog gospodina Jovana Čulibrka s pratnjom, sa zahvalnošću za sudjelovanje na ovom slavlju u spomen zajedničkih, jasenovačkih i drugih žrtava na našem prostoru. Bratskim osjećajima pozdravljam sve članove Požeškoga stolnog kaptola Svetoga Petra na čelu s prepoštom Ivicom Žuljevićem i svećenike Novljanskog dekanata predvođene zapadnoslavonskim arhidžakonom Milanom Vidakovićem te dekanom i jasenovačkim župnikom Pejom Oršolićem. Njima su se pridružili i svećenici iz pakračkog dekanata na čelu s dekanom Jozom Zorićem. Pozdravljam i pitomce našega požeškog kolegija s poglavarima, koji svojim liturgijskim služenjem pridonose ljepoti i uzvišenosti i ovog svetog slavlja. Draga braćo i sestre, želimo se molitvom, pokorom, kajanjem i praštanjem približiti danas nedužnim stradalnicima tijekom 20. stoljeća, iskazati im svoje poštovanje, povjeriti ih pobjedniku nad smrću Isusu Kristu i njegovoj ljubavi na križu, koja im jedina može udijeliti istinsko dostojanstvo. Uključujemo u ovaj naš spomen i sve nedužne stradalnike i žrtve rata u Ukrajini i Svetoj zemlji, moleći da se što prije okonča nasilje i uspostavi mir. S nama je moliteljica u ovom pobožnom i plemenitom činu Isusova majka, koju posebno častimo u Jasenovačkoj župnoj crkvi. Povjeravamo joj sve naše žrtve i sebe same, da nas po Isusovoj oporuci na križu primi kao njegovu braću i sestre, a svoje sinove i kćeri. Pozivam vas sada da se saberemo, te skrušena i ponizna srca molimo Božje milosrđe i oproštenje za naše vlastite grijehe i grijehe onih koji su nanosili zlo nedužnim ljudima. Skrušenim srcem molimo Božje milosrđe i praštanje za sve one koji su smislili i provodili nečovječne sustave nasilja, ubojstva i nepravde nad nedužnim ljudima tijekom krvavoga 20. stoljeća, sve do nedavnoga domovinskog rata. U svoj pokajnički vapaj uključimo i sve one koji su nakon Drugog svjetskog rata zbog ideoloških i drugih razloga progonili i ubijali nedužne ljude. Od Jasenovačkog i Starogradiškog logora do Blajburškog, Vukovarskog, Bočinskog i drugih križnih putova. Molimo Božje milosrđe i praštanje i za one koji nisu dopustili da se trijezno i objektivno istraži sva bolna i teška istina o krvavom povijesnom razdoblju Drugog svjetskog rata i nakon njega, nego su sa žrtvama pravili neke svoje račune i obračune, nanoseći još jednu nepravdu stradalnicima i njihovim obiteljima. S dubokom vjerničkom zahvalnošću spomenimo se
i brojnih mučenika i svjedoka vjere, koji su na čelu s blaženim Alojzijem Stepincem u onim tužnim vremenima opredjeljeni za Boga i čovjeka, poštenom savješću podnijeli progone, zatvaranja, mučenja i ubijanja, te tako postali naša slava. Združimo se sa svima njima u svojoj poniznoj molitvi. Pomolimo se.